bio sam prošle godine. Kod nekih ljudi već dolazim četvrti put, ali se promijenilo. Sporo to ide, slabo. Može li to novi ministar Branko Bačić promijeniti? Ne, ne može ministar ništa. Prvo, tu je centralno tijelo, je središnji državni ured, koji je jučer ostao bez svog voditelja. Ali, mislim, ključna stvar je, ovakve stvari se rješavaju organizacijski centralizirano. To je propušteno prije dvije godine i, mislim, to sve ide od glavne osobe, to je predsjednik vlade. Zašto Branko treba centralizacija da bude rješenje? Da, još uvijek. Još uvijek. Zašto mislite da Branko Bačić godinu i pol dana može nešto onda pomaknuti? Zašto godinu i pol dana? Pa, kaže Plenković, toliko je ostalo mandata, je li? Pa, mislim, ovi ljudi će živjeti nakon toga. Naravno. Ali će u ovih godinu dana dok je on tu? Može, može. Mislim, moglo bi se. Dvije godine od potresa, treći ministar, zašto mislite da Branko Bačić nije dobar izbor? Zato što je ministar tu sporedan. Glavna je ključna osoba, to je posebno u ovoj vladi premijer. Jel vas iznenadio njegov izbor? Kažem, nebitno. Mislim, nažalost, ili ne nažalost, to je sporedno. Danas ste pričali s ljudima, što mislite, što je glavni problem? Je li to birokracija, je li to nedostatak radnika, zašto to ide toliko sporo? Organizacija je volja. Razgovarali ste s nekim ljudima tamo i u kontejnerskom naselju? S mnogima, da. U Petrinji, da, s mnogima ste razgovarali. Neki od njih, kažu, i prije su živjeli u državnim stanovima koje su plaćali nešto sitno i sada smatraju da možda imaju pravo na neku drugu nekretninu, ne žele druge zamjenske stanove. Kako gledate na ovu? Svaki slučaj je drukčiji, to vam mogu reći. Tijekom obilaska? Radi se o tome da su ti ljudi u nevolji i da, ako baš hoćete politički, mislim, ja da sam premijer, bi gledao da ta kontejnerska naselja što prije nestanu. Oni su samo podsjetnik na propuštenu šansu. A ljude se sigurno ne bi izbacilo na ulicu. Našlo bi se neko rješenje. Ovako, dvije godine nakon potresa mi imamo kontejnere koji su zamišljeni da se njima provede za nevolju kratko vrijeme. To nije trajno rješenje. Tijekom obilaska ste čuli da se dosta toga obnavlja i planira obnoviti u fondovima i tu je novi ministar. Koliko mislite da će to usporiti? Onako? Rekao sam vam već za ministra, dakle, ne, novi ministar je u fondova. Ovo nije stvar, ovo je stvar naprosto državne organizacije, ministar EU fondova. Dakle, razgovarali smo u ovih dvije minute o tri osobe plus četvrta koja je čelna. Samo jedna osoba je tu bitna. Jedna osoba koja za to mora preuzeti odgovornost, političku i izvedbenu.